svega pozdravim Ninu Dražin i Doru Kubinger, naše dvije dobitnice nagrade Luka Ritz. Želite mi da pozdravim i njihove roditelje, koji su definitivno odradili sjajan odgojni posao sa svojom djecom. Želim pozdraviti i sve ostale kandidate za nagradu, jer moram kazati da su svi oni pobjednici i našem odboru za javno priznanje bilo izuzetno teško odabrati dvije osobe, jednu iz osnovne škole, jednu iz srednje, kao dobitnike ove nagrade. Zahvaljujem i njima na njihovom predanom i nesebičnom radu na suzbijanju vršnjačkog nasilja. I evo ovdje na početku, isto kao predsjednik, prvo bih želio čestitati ovogodišnjim dobitnicama Nini Dražin i Dori Kubinger. Zaslužite jedno veliko hvala u ime grada Zagreba i doista sa svojim radom činite sve nas ponosni da imamo takve učenice i učenike, naravno, u našem gradu. Evo, imali smo priliku i prije ove dodijele nagrada porazgovarati sa Ninom i sa Dorom i sa njihovim roditeljima. Pogledao sam i sve što radite, a to nije samo borba protiv nasilja, to je puno ovih humanitarnih rada, puno projekata i doista ste ono, pravi primjer, uzor, mogu reći, učenicama i učenicama u ovom gradu. Dora je, kao što je predsjednik rekao, i sama iskusila vršnjačko nasilje u osnovnoj školi, tako da je to stvarno velika stvar to nadići, pomoć drugima i onda na kraju postati ambasadorica protiv nasilja škole za modu i dizajn. Isto, ne znam.